Mi smo bili s vama i kada se u Konzum išlo pješice, a bit ćemo tu i kada će se ići na struju. Ove godine slavimo 65. rođendan, a vama u nagradnoj igri darujemo Teslu Model Y i 425.000 kuna. Napravi kupnju od 65 kuna, prijavi se i sudjeluj u izvlačenju. Konzum, s vama kroz život.